Kretanje uma prema svjetlu. U knjizi Država, koju je Platon napisao da zapiše dijalog između Sokrata i Glaukona, navodi parabolu pećine. S ovim su upoznati mnogi ljudi. Govori kako je čovjek koji ne zna ništa, poput čovjeka koji je obješen u pećini na zidu i gleda na sjene. Sjene koje se pomjeraju. Sunce iza njega baca zrake i stvara sjene od ljudi koji prolaze, od objekata koji se nađu na putu, kad neko nešto šutne, i od ptica koje prolete izvan pećine. On gleda na sjene. Uživa u tome da vidi sjenu stvarnosti, a ne stvarnost kakva jest. U jednom momentu skida ga neko sa lanaca i oslobađa ga. On se okreće i shvata da je svjetlo primamljivo. Vidi i osjeti na svojoj koži, osjeti na svojim čulima da mu je potrebno svjetlo. Kreće se prema tom svjetlu, izlazi iz pećine, prži ga svjetlo. Nasuprot tome što ga prži svjetlo, on nastavlja i izlazi iz pećine. Treba mu neko vrijeme. Dok otvori oči, treba mu vremena. Ne može odmah vidjeti, ali zna da se potrudio da počne vidjeti. Jer zna da mora imati svjetla. Jer bez svjetla ne može živjeti. Napokon se adaptira tome da vidi svjetlo kako treba. Ne mora više škiljiti očima. Počne da vidi cvijeće, odraze u prirodi, rijeke, travu, voćke, stabljike, drva. Vidi stvarnost kakva jest. Ne vidi više sjene na zidu. I impresionira ga svijet. U jednom momentu vidi da su mu se oči toliko navikle da je vrijeme da pogleda iznad. I kad pogleda iznad vidi izvor svjetla. Vidi sunce. I vidi kako sunce prema svim stranama raspršuje svoj sjaj i svoje svjetlo. To je zapravo metafora za to da čovjek mora da se kreće iz mišljenja u sjenu razumijevanja, u shvatanje i na kraju u razumijevanje. Najviši nivo znanja. To je to.